Dnevna doza pozitive, poruk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Lijep pozdrav svima, poruk.com je emisija koja govori o kvaliteti življenja, a kad bi već pričali o kvaliteti življenja, mogli bi se sigurno sjetiti nekakvih pozitivnih i negativnih emocija i o tome ćemo upravo danas pričati. Tu je moj dragi prijatelj, smijem li te nazvati prijateljem, Kristijane? Molim te, bilo bi mi drago. Kristijan, kolega i kolega mi je i prijatelj, kakud mi das, je tako? Tako je. Dobro, druže, što su to negativne emocije, kako ih transformirati? Neću te predstavljati, ljudi te već znaju, ako te ne znaju, onda ih ne zanimamo, ni ja ni ti. Dakle, idemo o negativnim emocijama ono u glavu. Da, zbog toga što se s tim dosta bavim i ljudi, zapravo to je ono što ljudi nude kad dođu sa kod mene i kad dođu, jel, pred vedsku literaturu, većina nas, vede kažu da postoje 4 vrste ljudi. Očituju se te kategorije prema tome na koji način prilaze duhovnom životu i Bogu, što traže. Jel? I oni najbrojniji su oni koji prilaze zato što pate. Znači, iz čistog koristoljublja, bi se reklo. Da, mislim, ružno je to reći, jel kad čovjek pati, šta će drugo nego tražiti pomoć? Ne možeš kriviti nekoga koji pati i onda traži da mu se to olakša, jel nije moguće niti filozofski razgovarati dok te boli zub. Istina. Ili dok ti dijete umire. Teško je biti naš filozofski. Oni koji mogu su vrlo rijetke duše, ali to u ovom svijetu čak zvuči čudno, kao dijete mu je bolesno, on filozofira, znaš, ili tako da, nešto. Ovaj. Ljudi očekuju da budeš pod utjecajem negativnih emocija, da pokažeš bol koja je asocirana sa vezanošću, a vezanost je asocirana sa ljubavlju, tako da što te više boli, to više voliš. Misliš da je to tako? Ili to tako u našem svijetu? To je tako u našem svijetu, tako ćeš. Da. Nekako mi, matematika mi ne štima, nisam bio na tom satu, valjda. ali kad vidiš ponašanje ljudi vani, često dramatiziraju više nego što bi trebali oko svojih tragedija, da bi dobili pažnju, poene, ne namjerno kao zločesto, nego da pokažu svijetu, vidiš kako sam ja, kako ja volim, kako sam ja vezan s tim koliko patim, jel? Da. I onda vede imaju, sad, ako idemo filozofirati, onda moramo staviti sa strane emocije, samo na tren, čisto da promatramo prvo odakle dolaze emocije. Vede kažu, vedska psihologija kaže, svaka emocija, odnosno osjećaj u tijelu, to znači kemijski spoj u krvi, a svaka emocija, svaki osjećaj je zapravo kompleksna kemikalija koja se trenutno nalazi u našoj krvi. Naprimjer, strah je adrenalin, kortizol plus još neke stvari. I kad se to napumpa u našu krv, onda dišemo prestrašeno, dišemo isprekidano, srce nam jako lupa, vrti nam se u glavi. Mislim, baš kao da ti je neko ubrizgao neku drogu ili neku substancu od koje si onda demobiliziran. Tako svaka emocija, ne samo strah kojeg smo sad opisali, već ljubav, tuga, bespomoćnost, oduševljenje, začuđenost, zabrinutost, mi reagiramo na podražaj naše krvi. Kad neko otvori oči i udahne, ti odmah vidiš, aha, adrenalin plus kortizol mu sad pumpa kroz krv. Dakle, u principu se svodi na to da je naše tijelo jedna velika fabrika kemije. Tako je, jedna vreća kemikalija, kažu vede, jel, na jedan jednostavan način. Da, ali da. Cijeli univerzum bi mogli reći da je vreća kemikalija, ili kako vede kažu, to je jaje, oblik jajeta. Da, puno da. Je materijalnih elemenata, to su sve kemikalije. No? Tako mi to zovemo, vede kažu, materijalni element. I bez da mi koristimo, mozak neće dati impuls organima da luče kemikalije, ako on nije dobio impuls od podsvijesti. Dobro. Odatle dolaze komande, to je general štab. I sad dolazimo do problema. Da. Zato što je podsvjesno, nismo toga svjesni, znači komanda dolazi bez našeg znanja. Odnosno, već uspostavljen automatski kontakt. Pi, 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 kompjuter sa kompjuterom u principu. Podsvijest je kompjuter, isto tako, ali onaj software. A mozak je kompjuter, ali hardware. Znači, hardware kao što je hard drive, videokartica, monitor,
tastatura, oni bez softvera, bez programa, aplikacije i tako dalje, stoje ugašena mrtva materija koja nema nikakvu funkciju. Ja? I sad podsvijest, znači sistemi joge, meditacije, molitve u svim religijama su specifično složeni na način, ako su ispravni, da osoba može ući u svoju podsvijest i promijeniti te automatske programe koje su stvorili u djetinjstvu, isključivo u djetinjstvu. Nema tu teenage dani, traume kad sam bio student. No. Dobro, prosti, misliš da je isključivo u djetinjstvu ili su još nekakve tu i nasljedne i druge stvari posrijedi? Ono što su nam objasnili kao genetika, ja? Vede objašnjavali, ti se rodiš u određenoj lozi koja je već karakterno obilježena sa određenim problemima, određenim vrlinama i određenim manama. Jel? No, dobro, što se tiče mog pitanja, dođemo na isto. Uđemo, recimo ako ti je karma da imaš neku gadnu bolest sa 30 godina, onda ćeš se roditi u obitelji koja već to ima, baš ćeš se... Koja će ti pomoći da do toga dođeš? Svaki tjelesni poremećaj mora imati korijenski, nije samo tu boing, rupe na cesti ne nastaju samo tako, već nešto utječe na njih, kamioni, autobusi i tako dalje. Tako da, bez obzira gdje se rodimo, mi možemo nadići tu karmu, mi imamo taj naš horoskop, jo? Zvijezde koje su bile postavljene i planete kad smo se mi rodili, ali to je samo za materijalni život, duša ima svoj život, znači automobil, tvoj automobil mora često ići na servis, kočnica, moj često na servis, ne znam. Ali ti i ja smo ljudi, jel, vozači, to se ne tiče nas direktno, možeš to popraviti, ne moraš. Tako da život do duše je odvojen od toga, ali ako nije, ako mi samo priznajemo svoj materijalni život, onda ne možemo ništa napraviti, onda mi dižemo bijelu zastavu i živimo kako nam dođe. Ali ako želimo nadići tu našu karmu, možemo je nadići, zato što recimo čak i da je u našoj obitelji da ti je otac i djed i pradjed da su svi šećeraši, na primjer, dijabetičari. I ti postaneš dijabetičar i kažeš aha, vidiš to zato što su moji. Ali taj dijabetes je uzrokovan istim karakternim crtama koje ima tvoj otac, tvoj djed, tvoj pradjed i tako dalje. Na iste stvari su patili, od istih stvari su se bojali. Iste stvari su, slične stvari su želi. Zašto? Pa zato što su odrasli u istoj obitelji, jedan drugog su to učili. Da, i da ti recimo ne odrasteš sa svojim ocem, nek sa nekim totalno drugim čovjekom, do duše to bi isto bila trauma, jer nisi sa svojim ocem, ali u nekom idealnom smislu da te neko drugi odgoji i da posebno obrati pažnje na te mane koje ima tvoj otac, naravno ti možeš nadići i ne imati dijabetes ili tako neka, ali sve u karakternim crtama, kako doživljavamo ovaj svijet, to je ono što je naučeno u djetinjstvu. U biti u svim stvarima i tim religioznim i psihološkim i drugim momentima je u biti odgovor pričajmo sa posvjeću i poradimo na tom softveru, ako sam dobro... Bilo bi lakše da nije, ali je. No, ali ajde, bar imamo nekakav, kako bi rekao, način, nekakav ključ po čemu možemo svrdlati. Sada ćemo onda zasvirati, tako. Samo malo da uzmemo zračića od ove teške teme i vidjet ćemo sad u sljedećem bloku kako ćemo mi to zasvrdlati i zavidati. Jel može, Kristijan? Može. Dnevna doza pozitive. Poriluk.com. Svakog ponedjeljka uvečer. Još uvijek smo u Poriluk.com emisiji. Sa mnom je Kristijan, kolega Kakud Midas. Mi pričamo o negativnim emocijama i kako ih transformirati, pa smo malo zabrijali u prvom poluvremenu, a imamo tri poluvremena na razne načine. Ajde vidimo sad kako ćemo sfokusirati situaciju da nas ljudi bolje razumiju. Pa do sada smo govorili o tome, znači kako nastaju uopće, koji su to softveri, hardveri koji prenose informacije da bi se tijelo osjećalo na određeni način. Tako da vede kažu, to što mi osjećamo nije niti pozitivno niti negativno, već je ugodno ili neugodno. A možemo i to nadići. To je u biti naš osjećaj kako je to, nije to opet nikakva konkluzija. Interpretacija osjećaja. To je naša interpretacija da, nije osjećaj. To konkluzija da je to sad tako. Naprimjer, to je nama neugodno, to nije nužno neugodno svemiru. Tako je. Ili uopće nama, na primjer, da te boli rame, jako te boli rame, i zoveš me na telefon, Kristine, pomozi, boli me rame. Pa šta radiš? Pa evo, nosim 50 kila zlata. 50 kila zlata i boli te rame i kukaš što te boli rame. Sigurno ne bi kukao, ne bi me zvao da ti pomognem oko toga, već bi se radovao, nek ti pukne rame. Ne bi, ja bi te zvao. Nek 50 kila zlata. Ja bi te zvao pa podijelimo. Može. Ali ja možda nisam idealan primjer kojeg si mislio.
Ali ovo je primjer simboličan, jel? Zlato da, kao nešto jako vrijedno nama, jel? Kad nosimo kao majka, kad nosi dijete, to je isto dan primjer. Bogataš nosi zlato, majka nosi dijete, što je teže, to bolje, što se ona više muči, to je ona sretnija. A mi ostali nosimo probleme. Mi ostali nosimo probleme. I uživamo u našoj vreći problema. Jel je jedina koju imamo? Palo mi je na pamet kad si pričao u prvom bloku o onim kemikalijama da u biti zato ljudi trče za drogom, za tabletama, za okusima, jer u biti to sve utiče na naš kemijski sastav i onda idemo u nekom pravcu, jednom, da, drugom, pa se prejedamo, pa se drogiramo, pa se tabletiramo, pa gledamo u krajnjoj liniji televiziju i što ja znam šta sve radimo. Znači to je ta kemijska tvornica, kako mi utičemo na nju, znači da u biti možemo uticati na nju, samo treba znati kako. Tako je, i nije čudno da ljudi posežu za kemijskim utjecajem, vanjskim utjecajem, jer šta drugo, inače moraš živjeti, mi živimo u svojoj vreći, ako ona nije ugodna, onda si baš na križu, baš i onda je taj katolički, kršćanski primjer izvrstan, adekvatan zapravo za život koji je odvojen od Boga, jel? Odvojen od povezanosti sa izvorom, odvojen od bilo kakve duhovnosti. Onda nemamo znanje o tome ni ko smo mi, ni šta je ovo tijelo, ni šta, zašto se ovdje živimo i zašto moramo umrijeti, što je nakon smrti, što je bilo prije rođenja. Ako osoba ima to znanje, onda može iskoristiti, to nije samo zamišljanje, naravno. Svako može, svaki znanstvenik, ateista i kako bi rekao, agnostik može biti vetski znanstvenik. Vetski znanstvenik je onaj koji isproba ono što je, to vedama piše, jel, na sebi, ne na drugima, nego na sebi. I onda vidimo, znači, veda kaže da ne postoje stvarno negativne emocije, postoje samo neugodne ili ugodne. Tako, ugodna emocija može biti izuzetno negativna. Na primjer, uživanje u heroinu je izuzetno ugodno, ali je jako negativno za naše tijelo. Pa da ti pravo kažem, ne znam, nisam probao, ali vjerujem ti. Nisam nija, ali to je više simboličan primjer. Tako jel, kažu. To su stvari u kojima mi uživamo. Jel? Slatko, alkohol, ljudi uživaju u tome i tako da. Mislim, u tome se može uživati itekako. Ne kažem da svako će u tome uživati, ali kad uživamo u stvarima, vidimo neko je ono sretan kad je pijan, a u stvari umire. Jel? U principu truje svoje tijelo. Tako da inteligentna osoba zna razlikovati te stvari. Inteligencija znači razlikovanje, da znaš razlikovati ovo od onog, da znaš proći kroz vrata, a ne kroz zid, jel? To je inteligencija. I stoga kad znamo razlikovati pozitivnu od ugodne ili neugodne i obrnuto, onda možemo bolje dati sebi dijagnozu i ne bježati od tog osjećaja. I izuzetno je važno kada se osjećamo neugodno, da ne posežemo odmah za ugodom i rješenjem vanjskim, već da pitamo sebe koja je ovo emocija i kako je ime, jel? Kako je prepoznan kojim imenom i zašto je tu, što mi ona govori u stvari. Jer, recimo da te neko povrijedi tako da ne dođe na vrijeme, ti čekaš, osoba ne dolazi, jel? I osjećaš se povrijeđen i zbog toga se ljut. Zašto ja ovdje moram stajati? Sad te ja pitam, okay, zašto se ljuti? Zato što me ta osoba omalovažava. Jel? Aha, znači ne osjećaš se ljutim, nego se osjećaš manje vrijednim. U ovoj situaciji se osjećaš manje vrijednim i ta osoba ti je okidač, njeno ponašanje ti je okidač. A zašto onda ljutnja? Zašto se ljuti? Zašto ne kažeš, ja sam sad manje vrijedan? Zato što je taj osjećaj niže vrijednosti zapravo ponižavajući i mi liječimo automatski tu glavnu emociju koja je puno snažnija, sa recimo ljutnjom, tugom, uvrijeđenošću. Ono što je lakše menadžirati kao odrasla osoba. Naljutiš se na nekoga, opsuješ mu sve po spisku i tako riješiš sebe onog osjećaja poniženosti, malo ga zakopaš unutra da se ne vidi. Tako da imamo vanjsku emociju, imamo onu ispod emociju. Vanjsku osjećamo, ljut sam ili uplašen sam, ali zašto? Šta te plaši? Šta te ljuti? Koji osjećaj te ljuti? Koji osjećaj te plaši? Koji osjećaj te, šta god je, uznemiruje, jel? Čega se bojiš? I tu moramo ući u mentalitet djeteta, ne odrasle osobe. To je ono što je problem, da ljudi su zaboravili kako se osjeća jedno dijete, a tada smo dobili sve te programe reagiranja. Tako da to je nešto što sa učiteljem trebamo proći. Možda je tu samo potrebno reći, sad mi pada na pamet, da u taj osjećaj treba ući iz pozicije odrasle osobe koja priča s tim djetetom. Jer obično, mislim da ljudi se upravo stave u poziciju tog djeteta i ponovo proživljavaju te sve stvari bez nekog suda koja bi odrasla osoba rekla, aha, to je tako.
ako kužiš što sam mislio. Točno, upravo si dobro rekao, zato moja druga knjiga govori o tome da se treba postaviti kao duhovna duša, ne samo starija osoba, nego besmrtna osoba. Jer jedino besmrtna osoba može riješiti smrtne slučajeve, da tako kažem. Ne možeš nikome pomoći postati besmrtan ako si ti smrtan, ono, kako možda taj blagoslov. Ne možeš nikome dati 100 eura ako ti imaš 20 eura. Osim ako si banka, oni to znaju. Oni to znaju, da. Ali to je druga priča. Ali u nama postoji cijela banka, cijeli jedan resurs. Čarolija, da tako kažemo. Znači, utjecaj na naše tijelo koje je do sad bio kompletno automatski, nikad ne znaš kad ćete nešto zadesiti i kako se izvući iz toga, jel imam tabletu, gdje je apoteka, moram kod doktora. Sada, znači, imamo onu prvu pomoć. Da prvo vidim ili ja to sebi radim. Ili je to nešto što moram ispaštati po karmi, ali opet i ako je po karmi, mogu ja to nadići. Većina ljudi će reći, o, ne mogu, ne znam, ali ako znaš, što sam ja u svojim knjigama opisao, točno proces što napraviti, ali iako sam ga sad izložio, znači postaviti se kao duhovna duša, ja sam vječno živo biće, sad sam trenutno u ovom tijelu i tijelo mi daje signal, znači kroz kemiju mi tijelo daje signal da su moje misli negativne, negativne emocije, negativne misli, odnosno negativne misli, negativne emocije. Tako ide redoslijed. Nije da te emocije uznemiruju, nego si ti već uznemirio tijelo sa svojim mislima, pa naravno sad je uzburkano sve unutra i sad imaš taj povrat koji te onda dalje uznemiruje. Ali ako znaš da si ti to napravio, onda te valovi neće uznemiriti, nego ćeš reći, uznemirio sam se. Brijem neke loše misli. I onda osoba koja prati svoje misli, znači jogi, duhovne osobe, znaju točno što smo mislili danas, o čemu, na koji način. Oni koji ne prate svoje misli, nema šanse da pohvataju, ok, ali šta ja to negativno razmišljam, to je cijela jedna košara polu negativnih i zabrinutih misli, čovjek se tu onda ne može snaći. Većina ljudi me zove, kaže, ali ja ne znam naći šta je to kod mene. Da, kada um ide 300 na sat, ne možeš ništa razabrati. Mislim da ljudi ne smatraju to toliko možda važnim, ono što izgovore tijekom dana, ne prate svoje riječi, ne prate ni svoje misli i onda sve to kad zbrojiš, se zakopaš u to što izgovaraš i to što misliš i onda se čudiš posle zašto je nešto tako, a u biti si sam to iskreirao. No, idemo još jedno zasvirati pa ćemo u trećem bloku, ajde, definirati do kraja kako ćemo to pokušati riješiti jer ima rješenja. Dnevna doza pozitive, poruk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Još uvijek smo u poruk.com emisiji, evo pričamo o negativnim emocijama, kako ih transformirati, kako od njih dolaze različite stvari koje nam se ne sviđaju i kako da to promijenimo. Ajmo sad vidjeti to zadnje, kako da to promijenimo. Kristijane, još si tu. Evo ga, znači ono što moramo promijeniti kod sebe nije nužno emociju, već istinu u koju vjerujemo. Jer naše misli opet imaju, rekli smo, emocije, osjećaju u tijelu kemija, ona ima svoj uzrok, a to su naše misli. Pošto su naše misli, kao što si rekao, vođene 300 na sat, ne pratimo ih i tako dalje, onda smo i tu zbrljani. A naše uvjerenja su zapravo uzrokom naših misli, a ona su duboka, ona dolazi iz podsvijesti. Ta uvjerenja se stvaraju ponavljanjem se i mijenjaju. I u mojim knjigama su opisan jako puno tih afirmacija koji mi u svojoj glavi ponavljamo tijekom dana, prije raznih aktivnosti, poslije aktivnosti, znači ponavljamo to u sebi da postane navika. Jedno od tih je, ja sam vječna duhovna duša, ovo je ispred mene što se događa privremeno, ja sam vječan, ja ostajem, ovo prolazi. Znači samo iz tog stava onda ići djelovati. To je znači stav. A druga stvar koja je jako važna za razumjeti kod negativnih emocija, da ono što nam je negativno kod nas, neugodan osjećaj, je zapravo laž. Što to točno znači? To znači da kada bi znali šta je istina u ovoj trenutnoj situaciji, o toj osobi, o našoj karmi, znači kad bi vidjeli onu Božju perspektivu, nema šanse da bi se niti obradovali previše ičemu, niti naljutili na išta, jer bi vidjeli sve kao matematička savršena formula koja štima, jednadžba. Dobro, sad bi ljudi rekli da bi nam tako bilo dosadno. Ako je dosadno, onda moramo ispaštati neugodne i negativne emocije. Ali ako shvatimo, kad god se naljutimo, na primjer, da pomislimo prvo nisam u pravu. Kako znam? Zato što imam neugodnu emociju. Neugodna emocija znači u krivu si. To te tijelo upozorava da, a ne samo, na primjer, neko te laže.
Neko te laže, ti znaš da te laže i ti se naljutiš zbog toga. Nisi u krivu to da on laže, nego to da se ti ljutiš što on laže. Tvoj zaključak u glavi, kako te to može povrijediti, neko drugi laže, zašto si ti povrijeđen? Ti bi trebao biti miran. I, znaš, ono, pusti neka čovjek laže ili zaustavi ga, ali zašto si ti uznemiren? Istina, da, zvuči čudno, ali istina, da. Ali pazi ovo, ja te opsujem i kažem ti svašta ružno. Uglavnom neistinu i svašta ti psujem. I ti se uznemiriš. Ali čekaj malo, ti nisi ništa krivo napravio. Ja psujem, ja bi trebao biti uznemiren. I već jesam. I već jesam. Zašto ti da poližeš, da oprostiš ono što ja isproljevam po podu? Treba biti odvojen od drugih ljudi kao što jesmo. Znači promatrati to da li ja sada zaslužujem, da li ovo rješenje, na primjer kiša ti pada po glavi. Mokar si, čekaš taksi 20 minuta, ne dolazi nikako, znaš kako se to zna dogoditi. I nisi ponio kišobran. I opet, psovanje, ljutnja, šeširom naš ono pod. Čekaj malo, već kisneš, već si kažnjen za to što nisi ponio kišobran. Zašto sad još više kažnjavaš sebe? To je ono što ja sebe pitam. Sad te ova osoba psuje, što to nije dovoljno kazna. Hoću li ja sad sebe kažnjavati unutra da se ljutim? Jer ta osoba neće osjetiti moju ljutnju, samo ja osjećam moju ljutnju. Kao što ja ne osjećam ljutnju druge osobe, niti ljubav, ništa. Ja samo osjećam svoje. I onda je tu ta, izbroj do 10, ali dok brojiš do 10, sjeti se ovih stvari. Brojati do 10 znači napraviti pauzu, dovoljno dugačku, da složimo u glavi cijelu priču. Aha, ovo je sad stari okidač, osoba me psuje ili me vrijeđa ili me laže i ja sad imam poriv da ovako reagiram, ali to je negativno za mene da ovako reagiram. Ja sebe onda kažnjavam, ta osoba je onda uspjela. Neko me opsuje, ja se naljutim, bum, uspjeh, pogodak, ravno u srce. Ti si tu gubitnik. Dobro, i svu tu matematiku kad zbrojimo, meni se to čini kad bi uspio tako sve, kako ti kažeš, održati svoje sebe u tom redu, kako ti kažeš, da je to onda korak i do zdravlja i do mira i čak i do neke sreće, bez obzira na ono što sam se ja šalio, da ovoga bi tako bilo dosadno kada bi niš osjećali, ali to je zaista bila šala. Što si rekao, ako želiš na Lunopark, moraš i platiti ulaznicu. Pa gledaj, i moraš čekati u redu, znači neće uvijek biti trijumf, nego će biti jako puno neuspjeha do trijumfa, nećemo uvijek biti zadovoljni kako smo odradili situaciju. To je stvar očekivanja u krajnjoj liniji. Da, sad kao da ja u svakoj situaciji sam 100% uspješan, nikome ne može ni dodirnuti, dodirne me, ali ja se oporavim od toga u roku 3 sekunde, 5 sekundi, 1 minutu, ovisi koliko je, dok bi prije sebi dopustio da cijeli život zamjeram osobi. Istina. Nekih riječi, znaš, cijeli život ja sebe trujem. Ja još pamtim kad si mi klikere uzimao, ti još pamtim. Da, ja još uvijek, znaš, hoću ti se osvetiti zbog toga. To je takav otrov, ljudi od toga dobivaju smrtonosne bolesti. Da. Tako živjeti sa čistom kemijom, mi moramo shvatiti, onda nemamo izbora. Mi moramo se onda ljutiti samo onda ako je to efikasno. Recimo učitelj si nekome ili roditelj i onda kao ono ne dira to i onda kao napraviš ljuto lice i pokažeš ljutnju i kao čisto da discipliniraš dijete i onda opet naš ono. Dobro, to nije ta ljutnja o kojoj smo pričali. To je ljutnja pod kontrolom. Da. I ako imamo kontrolu nad emocijama, mi ih možemo koristiti ili ne koristiti kad mi hoćemo. Ali ako se naljutimo, a nismo htjeli, i ne sviđa nam se taj osjećaj, mislim komu se sviđa, moraš biti sad mazohista, onda znači da nemaš osjećaj pod kontrolom i da si na nivou djeteta, ili vede kažu, well, djeteta ili životinja, ista stvar. I onda te ljudi mogu manipulirati vrlo lako. I onda ja znam točno koju riječ da kažem, da te demobiliziram ljutnjom, tugom, strahom i tako dalje. Čuli ste, moj današnji sugovornik Kristijan, kolega, inače radi dobra predavanja koja su doslovno po cijeloj Hrvatskoj i Sloveniji, svugdje te ima. Inače ima i dobrih knjiga koje je napisao. Evo, moram te malo hvaliti, nemoj se samo pokvariti, nećeš. Hvala. Zapamti sve što si rekao u emisiji, sad diši, dobar budi i nemoj se hvaliti. A ja ću te hvaliti. Znači, rekao sam, ima knjige na tvojoj stranici, podsjeti mi kakva ti je stranica. Samoozdravljenje. Samoozdravljenje.com.
Dobro, link na tu stranicu ćete naravno na poluk.com uz ovu emisiju sutra naći ukoliko vas zanimaju ove teme. Pogledajte njegove knjige, evo preporučam, zaista su zanimljive, ima jedan pitak, onako način pisanja, neću ga više hvaliti, dosta moj. Kristijane, što ćemo reći ljudima za kraj? Za kraj zapravo nema ništa negativno u ovom svijetu i ovom postojanju i postoji filozofija koja nas može uputiti na taj način. Ne da se kezimo kao klaunovi kad idemo kroz život, već da unutra osjećamo uvijek zadovoljstvo i mir zbog toga što imamo pravilno razumijevanje onog što se događa oko nas. Tako da, zašto ne, ako se već nudi, uzmimo. I neće svi uzeti, ne pojavljuju se svi na dražbi dragog kamenja, ali dobrodošli su oni koji žele. Hvala ti na gostovanju. Evo, ja ću još jednom podsjetiti, sutra ću staviti Kristijanov link. Ti imaš i retreat na Silbi uskoro i tako još neke stvari. Ja ću to sve napisati, pa evo, koga zanima, možete pronaći. Hvala ti na ovom lijepom razgovoru, baš mi je bilo ugodno, nekako mi je brzo prošlo ovo. Dnevna doza pozitive, poruk.com, svakog ponedjeljka uvečer.